Može, može. Elvira Mundić, predsjednica udruženja za cestu fibrozu u Bosni i Hercegovini. Evo upravo smo održali sastanak sa predstavnicima iz kabineta vlade, premijera vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Bili su predstavnici ministarstva zdravstva, ministarstva financija i predstavnici federalnog zavoda za zdravstveno osiguranje. Iznijeli smo sve svoje probleme, razgovarali smo svemu, roditelji su iznijeli sve svoje mišljenje, svoje probleme, zašto smo morali reagovati ponovo na ovaj način. Jednostavno očekivali smo da će biti usvojen taj rebalans budžeta iz tehničkih razloga, samim tim naše djece su ostale uskraćene za terapiju i morali smo reagovati zato što zaista svaki dan života bez lijeka faktora je dan života manje za našu djecu. Jedan dječak je, kao što već znate, u jako lošem zdravstvenom stanju, plašimo se da neće dočekati novu sjednicu i nove programe. Predstavnici kabineta premijera su me pozvali u ponedjeljak u 10 sati će biti sastanak direktno sa premijerom, sa još nekim drugim predstavnicima i ono što su već obećali da će iduće sedmice vanredno biti izdvojena sredstva iz rezervi za lijek za cističku fibrozu. To nas jako raduje, ali opet, kao što smo prošli put rekli, ovaj dan ponavljamo, sve dok djeca ne budu imali lijek u rukama, nećemo posustati, nećemo odustati od naših namjera. Dakle, ne iz budžeta kako je ranije planirano, ne iz rebalansa budžeta, nego ćete dobiti i iz budžetskim rezervi. Kako su vam rekli? Rekli su da će način da već iduće sedmice budu prebačeni sredstva Fond solidarnosti, jer će to biti izvezene, ne znam sad zaista budžetne detalje, a svakako, znači, rebalans budžeta ide, kad će to biti, tako dalje, ja zaista budem. Dakle, vi ste suštinski dobili samo još jedno novo obećanje, da će problem biti riješen. Tako je, da će biti riješen ponedjeljak, najkasnije. Još uvijek ne znamo kako će. Još uvijek je ta stavka u rebalansu. Tako. Da li to znači da sistemski dalje ništa nije riješeno, niti imate obećanje da će biti riješeno dugoročno? Obećanje imamo da će biti riješeno dugoročno, dakle ovo je zaista da se čim prije obezbedi sredstva, da se raspiše tender, da lijek dođe već u zadnjih kvartala tekuće godine, kako je prvo bitno bilo obećano, a već od tekuće godine, odnosno do kraja tekuće godine, će biti sistemsko rješenje u budžetu Federacije BiH za tekuće godine, za sve naredne godine. Šta to znači za roditelje? Pa evo, neka daju izjave, znači novi život, znači da ne moraju pokupati papire na pošto Bosne i Hercegovine zbog zdravstvene zaštite. Ovo su sve ljudi koji pošteno rade svoj posao, koji plaćaju doprinose, koji žele da žive u ovoj državi, koji zaista zaslužuju dostojanstveno život, dostojanstvenu zdravstvenu zaštitu za njihovu djecu. Znači, novu šansu živjeti zaista. Koja su sad to sredstva? Tu je 2 miliona? Kako je? Ja imam 2 miliona koja su odličani. Vjerujete li da će ispati? Ne imamo drugu opciju, ne vjerujem. Ali evo, ponedjeljak ujutro sad ćemo. Hvala. Hvala.